Lijepi pozdrav mom Virju i svim žiteljima Virja. Bila sam ponosna i sada i uvijek ću biti ponosna što sam bila dio jedne lijepe priče Virovske prkačijade. Kada me kolega i prijatelj veliki Dražen Đurišević pozvao i rekao je: Dragice, mi imamo namjeru revitalizirati i napraviti festival starih virovskih prkača ili kolača, ja sam rekla: Dražene, ja sam ti na raspolaganju, i tako sam zdušno sa srcem došla od prve prkačijade pa sve do prošle godine. I kada smo stvarno išli jednim putem gdje smo svi davali svoju srcu i dušu za sve, zajedno sa načelnikom gospodinom Mirkom Perokom, koji je izuzetna ličnost, koji je jedan veliki čovjek. Mislim da sam možda rijetko naišla na čovjeka koji voli svoje mjesto kao svoju obitelj. Što bih poručila u ovim momentima kada ne možemo uživo se sresti, zagrliti jedni druge i nastaviti ovaj projekt uživo? Pa možda je to trebalo i tako biti, možda ćemo znati u buduće cijeniti ovo. Virovski prkači, virovski kolači su nešto za mene što sam ja vidjela cijelu jednu prošlost te cijele županije, tog cijelog regiona, pa čak možda i zemalja okruženja, koje su imale po principu dosta sličnih slastica i dosta su tu žene jednu tradiciju sačuvale. I mislim da ovo što je Virje napravilo, što ste napravili vi iz tog dijela, da je napravljeno zaista nešto lijepo. Moje kolege iz cijelog svijeta koji su posjetile Virje, čak nisu ni na karti znali, nisu ga mogli naći, ali su došli predsjednik Indije Anil Grover, pa predsjednik Mauriciusa Alan Payen, pa Elena Sučkova, jedna najpoznatija slastičarka i profesorca u Moskvi za slastičarstvo. Zatim Sarkis Jakobjan, koji je predsjednik svjetske kuhara mira pri svjetskoj kulinarskoj organizaciji. Zatim viceprezident Mimoza Bala. Zatim je došao Nikolaj Baratov, viceprezident Rusije. Da ne nabrajam sve prijatelje i kolege, bilo ih je tu iz Nigerije, bilo ih je Mario Savona, bilo ih je jako puno iz Italije, sa svih krajeva, i svi su rekli da im nikada, ali nikada u manjem mjestu nije bilo ljepše kao što je bilo kod vas, odnosno u našem Virju. Zato ja mislim, ako Bog da, ovi kolači koji su sada i koji se pripremaju u Virju, pa možemo reći da ćemo se početi pripremati čak i ove godine, bit ćemo sretni da možemo iduću godinu biti skupa, da jedni druge zagrlimo i da zaista pokažemo taj jedan elan, tu jednu ljubav. Nedavno je i Branko Uvodić rekao da je to, taj festival nije više festival jednog mjesta, jedne županije, to je prepoznatljiv i po nagradi koju ste dobili, isto tako čestitam. Da je to jedan festival koji je prevazišao granice već u samom početku. Znate zašto je to se sve desilo? Zato što smo mi ljudi koji smo svi bili u organizaciji, koji smo dali svi malo jedan dio svoje duše, svog srca i svojih prstića u to sve, zato što smo bili kao jedan čovjek. I zbog toga, zato kažem, idemo naprijed i ta prkačijada naša ići će zasigurno naprijed. Lijepi pozdrav Virju, lijepi pozdrav dragim mojim prijateljima, kolegama. Načelniče, čuvajte Virje, ne dajte ga ni zašto. Dragi moji, ne dajte tradiciju hrvatsku, jer i moja misija je sačuvati hrvatsku baštinu i to je jako prepoznato. A mislim da je Virje išlo jednim drugim koracima, išlo je srcem i dušom. Pozdrav Virju, volim vas sve, želim vam puno zdravlja i vidimo se na idućoj